Za večerom, moja mama, Ljubica, spustila je vilicu. Spustila ju je ravno, tako da je ležala plosnato na stolnjaku s motivom maslina. Imala sam mjesec dana da pronađem novo mjesto. Prodali su kuću. Nisam išla s njima. Bez upozorenja, bez rasprave. Moj tata, Ivan, buljio je u svoj tanjur. Moja sestra, Ivana, se nasmiješila. Do jutra, njihovi su kovčezi nestali, a kuća je odzvanjala tišinom, kao da nikada nisam ni živjela u njoj. 6 mjeseci kasnije, moj telefon je zavibrirao s porukom od mame, koja me pitala zašto sam još uvijek tamo. Nasmijala sam se. Nije imala pojma tko je vlasnik te kuće. Moje ime je Mirjana, ali me zovu Mirela. Imam 26 godina i radim u tehnološkom sektoru u Zagrebu. Na papiru, to zvuči impresivno. U stvarnom životu, to samo znači duge sate buljenja u ekran, hladnu kavu na mom stolu i mozak koji se zapravo nikada ne gasi. Oduvijek sam se držala po strani. Bez upadljive odjeće, bez velikih najava. Da ste me sreli u Konzumovoj trgovini, vjerojatno me ne biste ni primijetili. Tako me je uvijek vidjela i moja obitelj, kao nekoga tko se stapa s pozadinom. Izvana, izgledali smo kao normalna hrvatska obitelj, pristojna kuća na Trešnjevci, večera zajedno većinu noći, blagdani koji su na fotografijama izgledali u redu. Ali unutar te kuće postojala je tiha hijerarhija koju su svi razumjeli, a da je nikada nisu izgovorili naglas. Moja mama je vodila sve. Raspored, pravila, ton u prostoriji. Imala je taj način osmijeha bez topline, kao da je naklonost nešto što se zaslužuje, a ne nešto što ti pripada. Moj tata ju je rijetko izazivao. Nije bio zao, samo je bio odsutan u trenucima kada je to bilo važno. Kada bi stvari postale neugodne, pronašao bi nešto fascinantno na svom tanjuru punom pašticade. Tu su bile i moje sestre. Mlađa, Ivana, još uvijek u srednjoj školi, glasna, dramatična, navikla da joj se popušta. Starija, Nataša, u ranim 20-ima, nosila se kao da joj svijet već obećao više. Obje su imale mišljenja o mom životu, o mom poslu, o tome koliko sam tiha, o tome kako nikad ne izgledam kao da idem bilo kamo. Za stolom za večeru, njihovi su glasovi ispunjavali prostor. Moje jedva napuštao grlo. Rano sam naučila da ne tražim puno. Rođendani su za mene bili mali, ponekad zaboravljeni do kasne večeri. Ljetovanja su bila preskupa ako sam ja htjela ići, ali nekako pristupačna kad su išli samo oni. Puno sam ostajala kod kuće, pazila na nju, čistila, naučila kako biti korisna, a da me se ne primijeti. Kad sam bila tinejdžerka, našla sam posao nakon škole. Ne zato što sam htjela dodatni džeparac, već zato što je traženje bilo čega od roditelja djelovalo kao prosjačenje. S prvih nekoliko plaća kupila sam si rabljeni laptop. Nije bio lijep. Pregrijavao se i cvilio kao da je stalno umoran. Ali bio je moj. Taj je laptop promijenio sve. Počela sam sama učiti programiranje noću, sjedeći na krevetu dok je ostatak kuće spavao. Linije logike imale su smisla na način na koji ljudi nikada nisu. Uložiš rad, dobiješ rezultate. Bez favoriziranja, bez nagađanja. I dalje kod kuće, ništa se nije promijenilo. Plaćala sam svoj dio, pokrivala svoje troškove, ostajala tiha, puštala ih da vjeruju što god žele o meni. Govorila sam si da je to privremeno, da dok god držim glavu dolje, mogu tamo preživjeti još malo. Samo nisam shvaćala da su oni već odlučili da sam jednokratna. Ta večera nije počela drugačije od ostalih. Kuhinja je mirisala na pečenu piletinu i papar. Tanjuri su zveckali. Mama se kretala s onom uskom, učinkovitom energijom koju je uvijek imala kad je već donijela odluku i samo čekala da je objavi. Sjedila sam na svom uobičajenom mjestu, ramena još uvijek napeta od posla, govoreći si da jedem brzo i nestanem na kat. Tata se jednom nakašljao, a zatim opet ušutio. Sestre su se nagnule jedna prema drugoj, šapućući i smiješeći se kao da su upletene u šalu koju ja nisam trebala čuti. Na pola obroka, mama je spustila vilicu. Treba mi svačija pažnja, rekla je mirno i odmjereno. Zatim je pogledala ravno u mene. Posebno tvoja, Mirela.
Nešto u mom prsnom košu se stegnulo. Nije podigla glas. Nije izgledala ljuto. To je bio najgori dio. Govorila je kao da čita popis za kupnju. Kuća je bila prodana. Dokumentacija je bila gotova. Selili su se. Sutra. Trepnula sam. Selite se. Kamo? To nije važno, odgovorila je. Ono što je važno jest da ćeš morati naći negdje drugdje za život. Imaš mjesec dana. Riječi nisu sjele odjednom. Složile su se. Prodano. Sele. Mjesec. Pogledala sam tatu. Nije mi htio uzvratiti pogled. Ruke su mu bile sklopljene na stolu. Zglobovi blijedi. Kad sam se okrenula sestrama, starija se osmijehnula. Mlađa je stisnula usne, pokušavajući se ne nasmijati. Jesi li ozbiljna? Upitala sam. Mama je kimnula. Ne vodimo te sa sobom. Rekla je to tako čisto, da je gotovo zvučalo razumno, kao da je to prirodni poredak stvari, a ja sam jednostavno propustila dopis. Tata je konačno progovorio. Odrasla si osoba. Mirela, trebala si planirati za ovo. Planirati za to da moja obitelj proda kuću bez da mi kaže. Mlađa se podrugljivo nasmijala. Vajda je bolje da počneš pakirati stvari, rekla je. Tehnološki poslovi ne plaćaju tako dobro, zar ne? Nasmijale su se. Ne glasno. Ne previše okrutno da izazovu scenu. Dovoljno samo da zaboli. Čekala sam da netko kaže da je ovo previše. Da i mama kaže da prestanu. Da tata uskoči. Nitko nije. Moja hrana je stajala netaknuta. Hladila se. Osjetila sam onaj poznati pritisak iza očiju. Onaj koji je obično dolazio prije suza. Progutala sam ga. Plakanje nikada nije ništa promijenilo u toj kući. Znači, to je to? Upitala sam tiho. To je to, rekla je moja mama. Donijeli smo svoju odluku. Vratili su se jelu, razgovarajući o kvartovima i školama i koliko će se novo mjesto osjećati lakše, kao da sam već izbrisana iz sobe. Sjedila sam tamo dok mi se stolica nije učinila težom od mog tijela. Zatim sam ustala, promrmljala nešto o tome da sam umorna i otišla na kat. Zatvorila sam vrata spavaće sobe i pritisnula čelo o njih, slušajući njihov smijeh koji je dopirao u stepenice. U tom trenutku, nešto unutar mene se konačno promijenilo. To više nije bio zanemarivanje. Nije bilo favoriziranje. Bilo je odlaganje. I dok su mislili da su me samo izbacili iz svojih života, nisu imali pojma da su upravo ušli u situaciju koju nisu mogli kontrolirati. Otišli su sljedeće jutro. Probudila sam se uz nisko brujanje motora automobila ispred mog prozora i zvuk zalupanja vrata. Na trenutak sam pomislila da sam sve sanjala. Zatim sam čula majčine potpetice na drvenom podu dolje, oštre i konačne, poput interpunkcije. Kad sam ušla u dnevni boravak, kutije su bile naslagane kraj vrata. Kauč je nestao. Obiteljske fotografije su skinute sa zidova, ostavljajući blijede pravokutnike tamo gdje su visjele uspomene. Tata je stajao kraj prozora s ključevima u ruci, već napola negdje drugdje. Mama me pogledala kao da provjerava posljednju stavku na popisu. Zapamti, rekla je, namještajući svoj kaput. Imaš mjesec dana. Ne otežavaj to više nego što mora biti. Otežati kome? Moje sestre su prohujale pokraj mene, smijući se svojim novim sobama, novom kvartu, novom početku. Nitko me nije zagrlio. Nitko nije pitao jesam li dobro. Ulazna vrata su se zatvorila. I baš tako, kuća je utihnula. Ne mirna tišina, već šuplja tišina. Stajala sam tamo dugo nakon što je njihov auto nestao niz ulicu. Zrak je bio drugačiji bez njihovih glasova u njemu. Svaki zvuk je odjekivao. Moji koraci, moje disanje, cujanje hladnjaka kojeg se nisu potrudili ponijeti. Polako sam hodala kroz kuću, sobu po sobu. Prazne police, goli zidovi. Moj dom iz djetinjstva sveden na ljušturu. I nekako sam ja bila jedino što je ostalo u njoj. Tada me konačno pogodila ta težina. Ne panika, ne strah, samo teška, tonuća spoznaja da je moja obitelj napravila čist prekid. Nisu se svađali. Nisu oklijevali.
Jednostavno su odlučili da više nisam vrijedna prostora koji zauzimam. Sjela sam na pod dnevnog boravka, leđima naslonjena na zid, i buljila u ništa. Ovo je obično bila točka gdje bih plakala, gdje bih krivila sebe, gdje bih se pitala što sam učinila krivo. Ali umjesto toga, nešto hladnije se smjestilo. Jer istina je bila, ovo nije došlo ni otkuda. 2 mjeseca ranije, kasno jedne noći listala sam oglase, nevoljko razmišljajući o tome da se jednog dana odselim. Tada sam to vidjela. Moja adresa, moja soba, fotografije kuće u kojoj sam još uvijek živjela, postavljene i ispolirane kao da ne postojim. Staviše kuću na prodaju, a da mi nisu rekli ni riječ. Sjećam se da sam curila u ekran svog laptopa, osjećajući prvo povrijeđenost, zatim ljutnju, a onda jasnoću. Jasnoću kakvu nisam osjetila godinama. Nisam im se suprotstavila. Nisam postavljala pitanja. Umjesto toga, nazvala sam. Dok su oni pakirali kutije i planirali svoju budućnost, ja sam tiho pokretala nešto pravno, nešto nepovratno. Natrag u praznom dnevnom boravku, ustala sam i obrisala prašinu s ruku. Kuća se činila prevelikom, previše tihom, ali po prvi put činila se i poštenom. Mislili su da će me napustiti. Ono što nisu znali jest da je ovo bio trenutak kada sam prestala biti osoba preko koje mogu prijeći bez posljedica. A sljedeći put kad smo razgovarali, ravnoteža moći neće pripadati njima. Prošlo je 6 mjeseci. Ne tiho, ne čarobno, nego postojano. Kuća se prva promijenila, ne na neki dramatičan način iz emisije o preuređenju, već namjerno. Novi namještaj je zamijenio prazne prostore. Dnevni boravak više nije odzvanjao. Kuhinja je ponovno mirisala na kavu. Noću su svjetla ostajala upaljena jer sam ja to htjela, a ne zato što sam čekala da se netko drugi vrati kući. I ja sam se promijenila. Stajala sam uspravnije. Bolje sam spavala. Prestala sam se trzati svaki put kad bi mi telefon zavibrirao. Nikada se nisu javili. Nijednom. Ne, jesi li dobro? Ne, jesi li našla mjesto? Ništa. Mislim da sam u njihovim glavama već nestala. Tuđi problem. Tuđi teret. Zatim, jednog popodneva dok sam radila od kuće, telefon mi je zavibrirao na stolu. Mama. Curila sam u ekran dulje nego što je trebalo. Kad sam konačno otvorila poruku, bilo je to samo nekoliko riječi. Zašto si još uvijek tamo? Bez pozdrava, bez brige, samo zbunjenost, čak i iritacija. Nasmijala sam se. Ne naglas. Samo tihi izdah kroz nos. Vrsta smijeha koja dolazi kad posljednji komadić sjedne na svoje mjesto. Nisam odgovorila. Sat vremena kasnije stigla je još jedna poruka. Zatim propušteni poziv. Pa još jedan. Pustila sam ih da stoje nepročitani dok sam završavala posao. Kad sam konačno odložila laptop, osjećala sam se smireno, prizemljeno. Uskoro će saznati, a ja neću žuriti. Te subote ujutro začula sam poznati motor kako se zaustavlja na prilazu. Nisam odmah pogledala kroz prozor. Već sam znala tko je. Zvono na vratima je zazvonilo. Uzela sam si vremena, zagladila džemper, duboko udahnula. Zatim sam otvorila vrata. Stajali su tamo, svo 4, kao da čekaju da ih puste natrag u mjesto kojim je još uvijek pripadalo. Osmijeh moje mame se smrznuo u sekundi kada je vidjela iza mene. Kauč, tepih, umjetnost na zidovima. Oči moje sestre su šarale po sobi. Mlađoj su se usta zapravo otvorila. Što? Što je ovo sve? Upitala je moja mama, ulazeći unutra ne čekajući poziv. Tata ju je slijedio, tih kao i uvijek. Pogled mu je bio fiksiran na pod. Starija sestra je prešla prstima preko naslona kauča, kao da se boji da bi mogao nestati. Ovo nije jeftino, promrmljala je. Zatvorila sam vrata za njima. Sjednite, rekla sam, pokazujući prema dnevnom boravku. Učinili su to. Mama je sklopila ruke u krilu, pokušavajući povratiti prisebnost. Mirela, počela je. Moramo razgovarati o tome što se ovdje događa. Naslonila sam se u svojoj stolici. Misliš,
Zašto još uvijek živim u svojoj kući? Glava joj se trznula gore. Tvojoj, ponovila sam ravnomjerno. Tišina je pala u sobu poput utega. To nije smiješno, rekao je tata napokon. Ne šalim se. Mamin osmijeh je postao napet. Nemaš taj novac. Slegnula sam ramenima. Iznenadili biste se što se događa kada vas nitko ne promatra. Mlađa se podrugljivo nasmijala. Hoćeš reći da si kupila ovo mjesto? Da, s čime? Pitala je starija. Jedva si zarađivala za stanarinu. Nasmiješila sam se. Samo malo. To je ono što ste mislili. Mama je ustala tako brzo da joj stolica zagrebala pod. Objasni odmah. Tako sam i učinila. Ne svaki detalj. Ne brojeve od kojih bi im se zavrtilo u glavi. Samo istinu. Radila sam u tehnologiji. Tiho sam gradila stvari godinama. Udružila sam se s nekim kome sam vjerovala, mojim partnerom Davorom. Dobro nam je išlo. Bolje nego dobro. Vidjela sam oglas mjesecima prije nego što ste mi rekli, rekla sam. Stavili ste kuću na prodaju dok sam još živjela ovdje. Dakle, donijela sam odluku. Mamino lice je izgubilo boju. Pustila si nas da ti je prodamo. Kupila sam je legalno. Sve je sređeno. Plaćanja, računi, vlasništvo, sve to. Soba se činila manjom iz sekunde u sekundu. Tata je protrljao sljepučnice. Zašto nam nisi rekla? Susrela sam njegov pogled. Jer niste pitali. Mlađa je uskočila. Ako si imala novac, trebala si nam pomoći. Mama ju je pogledala, a zatim se okrenula meni. Imali smo nekih financijskih poteškoća, rekla je. Ton joj se mijenjao, omekšavao. Novo mjesto košta više nego što smo očekivali. Školarina se približava. Stvarno bismo mogli koristiti tvoju podršku. Eto ga. Polako sam kimnula. Da razjasnimo. Prodali ste kuću bez da mi kažete. Rekli ste mi da imam mjesec dana da odem. Smijali ste se kad sam pitala kamo bih trebala ići. I sada me tražite pomoć. Nismo znali, ustrajala je. Da ste znali, rekla sam, da ste znali da sam korisna, drugačije biste se ponašali prema meni. To nije pošteno, rekao je tata slabo. Zar nije? Ustala sam. Ruke mi nisu drhtale. Glas mi nije podrhtavao. To me je najviše iznenadilo. Niste me zaboravili slučajno. Niste me previdjeli. Donosili ste odluke iznova i iznova. Odlučili ste tko je važan u ovoj obitelji, a to nisam bila ja. Mamine oči su se napunile suzama. Mi smo još uvijek tvoji roditelji. Ne, rekla sam, vi ste ljudi s kojima sam u rodu. To nije ista stvar. Starija sestra je prekrižila ruke. Znači to je to. Jednostavno nas prekidaš. Postavljam granice. Mlađa je počela plakati. Okrutna si. Pogledala sam je. Ne, ja sam dosljedna. Otišla sam do vrata i otvorila ih. Trebali biste ići. Mama je curila u mene, zapanjena. Ovo nije gotovo. Za mene jest. Otišli su na isti način kao i mjesecima prije. Tiho, bez osvrtanja. Zaključala sam vrata i naslonila se na njih, izdahnuvši ono što se činilo kao prvi put nakon godina. Pravda se nije osjećala glasnom ili dramatičnom. Osjećala se čistom. I napokon, kuća je bila istinski moja. Nisu odmah nestali. Tjednima nakon tog dana, moj telefon je svjetlio propuštenim pozivima i porukama. Moj tata, Ivan, ostavljao je govorne pošte koje su počinjale s ispričavanjem, a završavale s izgovorima. Rekao je da me je trebao više zaštititi. Da nije shvaćao da su stvari tako loše. Poslušala sam jednu. Ostale nisam. Moja starija sestra, Nataša, slala je duge poruke o nesporazumu i obiteljskim vezama. Rekla je da joj nedostajem, da želi da krenemo ispočetka. Mlađa, Ivana, tražila je pomoć izravnije. Novi telefon, novac za školu,
mali zahtjevi umotani u krivnju. Nisam odgovorila. Onda je jednog popodneva navratila moja teta, Marija. Donijela je kavu i taj oprezni ton koji ljudi koriste kad misle da su ljubazni. Rekla mi je da se moji roditelji muče, da žale zbog svojih izbora, da će mi držanje ljutnje samo naštetiti dugoročno. Rekla sam joj istinu. Nisam više bila ljuta. Ljutnja gori vruće. Ono što sam osjećala bilo je tiho, jasno. Godinama sam se smanjivala kako bih se uklopila u obitelj koja je već odlučila da ne pripadam. Odlazak nije bila osveta. Bilo je to samopoštovanje. Kimnula je, čak i ako nije potpuno razumjela. Život se nakon toga smjestio u nešto mirnije. Posao je ostao naporan. Kuća se osjećala kao dom na način na koji nikada prije nije. Ugostila sam prijatelje. Prvi put sam proslavila rođendan bez čekanja da me se sjete. Neke noći sjedila sam u dnevnom boravku s prigušenim svjetlima i razmišljala o tome koliko sam blizu bila da povjerujem da manje vrijedim. Nisam. Nikada nisam bila. Odlazak me naučio nečemu jednostavnom, ali moćnom. Obitelj nije o tome tko dijeli tvoje prezime. Radi se o tome tko stoji uz tebe kad nemaš ništa za ponuditi osim sebe. Trenutak kada sam prestala moliti da pripadam bio je trenutak kada je moj život konačno postao moj. Godinu dana kasnije, kuća, moja kuća, bila je ukorijenjena u mom životu. Stari parket je zadržao uspomene na smijeh i bol, ali sada je bio preplavljen novim, autentičnim zvukovima. Miris mamine kontrolirane kuhinje zamijenio je miris mojih slobodnih, ispunjenih večera. Moj partner u poslu, Davor, postao je više od poslovnog partnera. Razumio je tihu snagu koja se gradila godinama u sjeni te obitelji. On je bio onaj s kojim sam podijelila cijelu priču i osmijeh koji sam dobila zauzvrat nije bio od sažaljenja, već od poštovanja. Dok su se moji biološki rođaci borili s posljedicama svojih financijskih i moralnih odluka, ja sam tiho rasla. Vijesti su i dalje stizale, ali posredno. Teta Marija bi s vremena na vrijeme nazvala. Ponekad bi naglasila da se moja majka sve više brine i da su stvarno mislili da ćeš im pomoći nakon što si ostala tamo. Nikada nije izgovorila naglas, ali shvatila sam. Još uvijek su me vidjeli kao svoju financijsku pričuvu, ne kao osobu koju su izbacili. Jednom sam naletjela na mlađu sestru, Ivanu, u centru, blizu trga Bana Jelačića. Nije izgledala kao da je na nju pao sav taj teret, ali joj je osmijeh bio forsiran. Pogledala je moju novu jaknu, moj promijenjeni stav. Spomenula je neku studentsku posudbu koja nikako da prođe, ali ja sam samo mirno kimnula. Nadam se da ćeš riješiti to, rekla sam, bez ljutnje, bez trijumfa. Mirela, molim te, počela je. Ivana, prekinula sam je, ne mogu ti pomoći. Nisi me vidjela kad sam bila tvoj teret. Ne možeš me vidjeti sada kad si ti moja prilika. Ne želim tu ulogu. To je bilo to. Zadnji put kad sam stajala s bilo kim od njih. Moj život se nije vrtio oko osvete, nego oko izgradnje temelja koji se nisu mogli prodati ispod mene. Moja tehnološka tvrtka je rasla. Naučila sam preuzeti rizik. Naučila sam vjerovati svojim instinktima, onim tihim instinktima koje sam brusila u sjeni. Jedne zimske večeri sjedila sam na kauču u svom dnevnom boravku. Snijeg je padao vani, svjetla su blistala. Osvrnula sam se oko sebe. Kuća je bila puna topline koju su donosile moje vlastite odluke. Zidovi su bili ukrašeni umjetnošću koju sam voljela, ne prazninom sjećanja koju su drugi skinuli. Shvatila sam da im se njihovo napuštanje obilo o glavu na način koji je bio daleko bolniji od bilo kakve osvete koju bih mogla planirati. Mislili su da se rješavaju beskorisnog tereta. Umjesto toga, riješili su se mosta prema vlastitoj stabilnosti i miru. Prodali su kuću osobi koja je bila najviše vezana za nju, ali odlučila da će voljeti pod vlastitim uvjetima. Obitelj je mjesto gdje se uzdižeš. Ako te drže dolje, onda to više nije tvoja obitelj. To je samo skupina ljudi s kojima si u rodu, a s kojima više ne moraš dijeliti svoj dom, svoj novac ili svoju dušu. Zaključala sam vrata i bacila ključ za sobom u prošlost. Moj život je počeo u tom tihom, praznom dnevnom boravku i od tog trenutka bio je samo moj.